dakle, slavimo veliki dan, dan Vukova, a na taj dan će naši mladi krizmanci primiti Duha Svetoga. Oni su se revno pripremali za ovaj dan i zato će jedna od krizmanica u ime svih njih vas i pozdraviti. Poštovani duhovni oče Prabolje, radosna srca pozdravljam vas u ime 20 krizmanika Župne crkve Svetog Nikolela u Grazu. Stojimo ovdje pred vama, našom župnom zajednicom, kumovima i roditeljima koji su nas odgajali, bratili i s kojima smo se pripravili za sakramente kršćanske inicijacije. U ozračju duha i ljubavi spremili smo se primiti Duha Svetoga i njegove darove. Nastojat ćemo surađivati s Duhom Svetim i tim darovima, te se izdignuti iznad loših utjecaja naše sredine s namjerom da služimo Bogu. Danas smo se okupili primiti darove koji su nam potrebni da istrajemo u postojanosti i ljubavi, mira, velikodušnosti, dobroti, te vjernosti i uslužnosti. Rodovi Duha Svetoga neka se izliju nad nama i neka nas prate na našem životnom putu odrastanja. Dragi naši roditelji, primivši nas od Boga kao dar, mnogo ste uložili u naše odrastanje, te ste posijali naše duše vjeru i hrabili ljubav prema Bogu i bližnjima. Na tome smo vam neizmjerno zahvalni. A vama, dragi kumovi, hvala vam što ste prihvatili obvezu i dužnost da nas pratite i pomažete u našim vjerskim potrebama, a naročito u trenucima krize i nesigurnosti. Naš župniče Prabolje, hvala vam što se trajno trudite oko našeg vjerskog odgoja, jer znamo da krizma ne smije biti kraj i oproštaj crkve, nego konačna potvrda našeg samostalnog hoda u vjeri. Na tom putu imamo i suputnike. To ste vi, naši roditelji, krsni, krizmani kumovi, te naša cijela župna zajednica koju zauzetno živi svoju vjeru. Neka nas ovim posebnim liturgijskim činom Svete krizme Duh Sveti uvede u novi zanos vjere i služenju zajednici. Za taj dar molite s nama, a isti duh neka i vas prati u snazi duha i tjelesnog zdravlja. Dobro nam došlo. A u Jeruzalemu su boravili Židovi,
ljudi pobožni i svakog naroda po nebu. Pa kad nasta ona huka, strče se mnoštvo i smete, jer ih je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi su bili izvan sebe i divili se govoreći. Gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svatko od nas čuje na svojem materinskom jeziku? Patri, Međani, Elamdeni, žitelji Mezopotamije, Judeje i Kapadocije, Ponta i Asije, Frigije i Pamfilije, Egipta i krajeva Libijskih oko Cirene, pridoše Cirinjani, Židovi i Sjedbenici, Krećani i Arapi. Svih mi čujemo gdje našim jezicima razglašuju veličanstvena djela Božja. Riječ je Gospodnja. Hallelujah.
jer neće govoriti samo od sebe, nego će govoriti što čuje i navješćivat će vam ono što dolazi. On će mene proslavljati, jer će od mojega uzimati i navješćivat ću vam. Sve što ima Otac moje, zbog toga vam rekao, od mojega uzima i navješćivat će vam. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Evo, dočekali smo ovaj svečani dan proglašenja i proslave Bari blagdana Vukovara. Mi znamo da smo po krštenju postali članovi tijela Kristova crkva. To je temelj bez kojega ne možemo živjeti duhovni život, jer bez primanja krštenja nema oproštenja istočnog grijeha. I zatim, kada smo primili to krštenje, kada smo ponovno postali djeca Božija, trebamo rasti. Kao što dijete se rodi maleno, ono s vremenom raste, naučava se, poučava se. Roditelji se brinu o njegovom odgoju. I malo pomalo to dijete počne i govoriti, počne shvaćati. Započinje s pitanjem, zašto ovo, kako ovo. Roditelji su, naravno, oni primarni učitelji koji ih poučavaju u svemu. I kako su malo porasli, shvatili su da je i vjera bitni dio života. Ne samo jedan segment, nego bitni, najvažniji dio života. Pravi roditelji tome uče svoju djecu. I eto, dođe i treći razred, djeca već su malo razumija, shvaćaju više toga i primaju svetu pričest, tijelo Kristovo. Opet život teče dalje, opet dijete raste, postaje već zrela osoba koja dosta toga razumije i može čak i odlučivati svojom voljom. I dolazi do ovoga sakramenta, sakramenta potvrde ili krizme. Kada to već odraslo dijete, zrelo dijete zna što prima. Svojom voljom dolazi primiti sakramenta svete krizme, da ga Duh Sveti obnovi u tome vjerskom životu. I mi smo evo danas doživjeli da ovi naši mladi krizmanici svojom voljom su došli primiti pečat Duha Svetoga. I sada opet idemo dalje. Život ide iza krizme. I kao što smo čuli u današnjem prvom čitanju iz dijela apostolskih, kada su apostoli dobili Duha Svetoga, oni mijenjaju svoj način života. Nema više straha, nema bježanja pred farizejima, nema sakrivanja, izlaze na ulice, trgove i propovijedaju o Isusu Hristu. I ne samo da govore, oni toliko su jaki, da tim ljudima kažu, vi ljudi, vi koji ste vi predali Isusa Pilatu da ga razapne, evo, vama govorim, taj Krist je uskrsnuo. I oni rade ono što je potrebno. Kaju se i pitaju Petra, a što trebamo učiniti da bismo nekako popravili to što smo se griješili? I oni naravno jednostavno odgovara, obratite se i vjerujte Evanđelju. I svjedočite svoju vjeru. Eto, to je ono što bi trebalo se događati i kod svih naših krizmanika. Ako je bilo do sada i nemara, i lijenosti, i krivih zaključaka, pa se vjera malo bacala sa strane, nije se baš vodilo o tome računa, živjelo se samo za tijelo, za materiju, za neke materijalne interese. E sad bi trebalo, kao što su apostoli izišli na ulice i smjelo svjedočili o Isusu Hristu, tako bi i dragi naši krizmanici trebali sada malo promijeniti na bolje svoj način života. Jer
Krist nam kaže, poslaću vam Duha Svetoga, Duha istine, koji će vas poučavati u svoj istini. I Duh djeluje, on djeluje na one koji su otvoreni njegovom, koji ga srcem i razumom prihvaćaju i kažu, da Gospodine, prosvijetli me da shvatim što je dobro za mene i daj mi snage da to kad shvatim, da to u životu provodim. To je pravi način i to je u stvari ono što bi krizma trebala donijeti. Obratite se, kaže Petar, dakle treba se obratiti, shvatiti što nije do sad valjalo u mom životu, u čemu sam griješio. E sad to treba preokrenuti i učiniti plodnom zemljom da dobra djela i molitva vladaju u tebi. A ti to treba širiti najprije među svojima u obitelji, a upozoriti i svoje roditelje ako su nešto zaboravili ili krivo rade. Reći im, ne valja to, oče majko, idemo mijenjati stvari. Duh Sveti će učiniti, ako ti to radiš, da to se i dogodi. Duh Sveti je onaj koji nas prosvjetljuje u glavi, u razumu i koji će nam dati snage da to činimo. Jer kao što vidimo, kad se sjetimo prve crkve, dakle bilo je nekih 5-6000 ljudi u prvoj crkvi. I što su oni radili? Oni su zaboravili na materijal. I svi su apostolima donijeli popis ono što se traži danas od političara da svoje prikažu imovinsko stanje. Svi su donijeli apostolima što imaju. I apostoli su onda raspoređivali od onih koji imaju više, onima koji nemaju. I tu je ta bit. Dakle, oni su se odricali svojih materijalnih dobara, a nikome nije falilo. Svi su imali. To je ta razlika od ovoga svijeta koji samo tumači, grabi, skupljaj. Pa ako treba preko leševa gazi, samo da imaš milijone, milijarde. E pa sad, što se može dogoditi? Možeš ti skupiti milijone, milijarde. Kao što je onaj prispodob Isusov bogataš kad je rekao, i sad imam svega, dušo moja, lezi, jedi, pi, uživaj, imaš svega. A Isus kaže, pa ja ću ti reći, noćaš se suprijeti i zatražiš od tebe da mi dadeš račun upravljanja svojim životom. Što ćeš prikazati, što ćeš donijeti? Ono što se skupio, ostale to, to će drugi potrošiti. A što ti imaš za život vječno? To je ona bit o kojoj moramo razmišljati. I kao što Sveti Pavao u današnjoj poslanici kaže, svi smo mi jedno tijelo, tijelo Hristovo. Tijelo ima milijune, milijarde nekih djelića, žilica i svega u našem tijelu. Ali sve ono, i prste, ruka, glava, jetra, mozak, cijeva, sve radi svoj posao da bi tijelo bilo dobro. Eto, da tako i mi, svaki od vas, na svome mjestu, treba činiti dobro. To dobro, naravno, ne možemo bez pomoći Božije. Čovjek je slab, čovjek ima svojih problema, nedostataka, manjaka, i zato je potrebna molitva Duhu Svetom da nam dade snage. I gdje ima molitve, bit će i te snage. I gdje ima molitve, u kući bit će i razumijevanje. Jer evo vidjeli smo, kad su apostoli dobili dar Duha Svetoga, govorili su oni svojim jezikom. Aramejski. Ali bilo je tu ljudi iz desetak ostalih naroda. I svi su ih razumijeli. A u našim obiteljima se događa, naravno da se govori hrvatski, ali se ljudi ne razumiju. Ni muž ženu, ni žena muža, niti roditelji djecu, ni djeca roditelji.
Zašto? Zato što nema toga zajedničkog duha, Božjega duha, što su prevladali ovi materijalni naši interesi. I svaki postaje sebičan. Učini mi ovo, daj mi ovo, ja sam centar svijeta, meni služi. To ne ide kod Kristova nauka. Jer kad je oprao noge apostolima, rekao, evo ovo učinite, kao što sam ja vama učinio, ja sam vas poslužio, tako služite i vi jedni drugima. I ako će muž ugajati ženi, žena muž, to je to. A ne ugajati mene, nego ja ću ugoditi tebi da se osjeća dobro. Ako će roditelj ugađati djece da im dobro bude, odlično. Ali djeca će za uzvrat pokušati ugađati roditelju. I onda je to sva, onda je to srce kuće, tu je duh Božji i tu će biti vladati ljubav i tu će biti napredak. Molimo se u svetome da ove naše mlade krismanike, koji su još, možemo reći, i nevini, da ostanu u tom svome, toj svojoj nevinosti, čistoći i da ostanu vjerni Hristu i da se mole Duhu Svetome da im dade snage, da nikada ne odstupe od svoje vjere, da im vjera ne bude samo neki običaj, nego putokaz u pravi život. Sada ćemo obaviti i sami prije same krizme, prije obreda krizme, obnovit ćemo krsna obećanja. Odričete li se Sotone svih dijela njegovih i svega zabuđenja njegova? Vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujete li u Isusa Hrista, Sina njegova jedinorođenoga, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji je od mrtvih uskrsnuo i sjedi iz desna Oca? Vjerujete li u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji se kao i apostolima na dan Pedesetnice sakramentom potvrde na poseban način danas daje i vama? Vjerujete li u Svetu Crkvu Katoličku, opštinsko sveti, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? To je vjera naša, to je vjera Crkve. Nju ispovjedamo i njome se dičimo u Kristu Isusu, Gospodinu našem. Svemogući Bože, Oče Gospodina našega Isusa Hrista, Ti si ove svoje sluge nanovo rodio vodom i Duhom Svetim i od grijeha ih oslobodio. Pošalji, Gospodine, na njih Duha Svetoga branitelja. Daj im Duha mudrosti i razuma, Duha znanja i pobožnosti, Duha savjeta i jakosti. Ispuni ih Duhom svoga straha po Hristu Gospodinu našem. E sad ćemo pristupiti i samom sakramentu. Ivano, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Amen. Ana, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Mario, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Ana Marija, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Marko, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom.
Snive, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Luka, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Ela, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Stjepane, primi pečat dara Duha Svetoga. Amen. Gospodin s tobom. Milan, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Vilime, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Tereza, primi pečat dara Duha Svetoga. Amen. Gospodin s tobom. Andrej, primi pečat dara Duha Svetoga. Amen. Gospodin s tobom. Karla, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Vlasti jedan ste imena. Toni. Tako. Toni, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Ana. Ana, primi pečat dara Duha Svetoga. Gospodin s tobom. Reci ime. Mate Bartule. Mate. Mate, primi pečat dara Duha Sveta. Amen. I s duhom tvojim. Gospodin s tobom. Noa, primi pečat dara Duha Svetoga. Amen. Gospodin s tobom. Anđela, primi pečat dara Duha Svetoga. Amen. Gospodin s tobom. Miro, Ant, primi pečat dara Duha Svetoga. Amen. Gospodin s tobom. Sada slijedi sveopća molitva. Pomolimo se, braće i sestre, nebeskome Oče, da nam pošalje svoga Svetog Duha. Recimo zajedno, Oče, pošalje nam Duha Svetoga. Oče, pošalje nam Duha Svetoga. Za crkvu, da bi uspješno navještala evanđelje, molimo te. Oče, pošalje nam Duha Svetoga. Za papu, biskupe i svećenike, da se svaki dan oslanjaju na silu odozgo, molimo te. Bože, pošalji nam Duha Svetoga. Za obitelj, da bi živjela u slozi i ljubavi, molimo te. Bože, pošalji nam Duha Svetoga. Za djecu i mlade, da rastu mudrosti i milosti, molimo te. Bože, pošalji nam Duha Svetoga. Za našu domovinu, da obnovi svoje duhovno i materijalno lice, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Primi, Gospodine, naše molitve i daj da ti radosna srca služimo po Kristu, Gospodinu našem. Amen. A sada će naši prizmanici primijeti svi darove na oltar. Sada. Pomazanje ulja označava pripadnost Božju. U starom zavetu pomazivali su kraljeve, svećenike, proroke, osobe koje su na poseban način bile povezane s Bogom. Primanjem sakramenta potvrde, daj nam smijeh svima po njemu darova Duha Svetoga, molimo te. Gospodine, usliši nas. Kruh. Prinosim ti, Gospodine, plod rada ljudskih ruku. Ovaj kruh uspoređen po rukama svećenika postati tijelo Hristovo.
Daj nam duše sveti po tvojim darovima, da darovani kruh uvijek dostojno blagujemo. Pošteno radeći svojim rukama molimo te. Gospodine, usliši nas. Vino. Dobri Bože, prinošnicima ti vino kao znak prolivene krvi Isusa Hrista. Daj nam duše sveti po tvojim darovima, da tvoja krv ne bude uzela od prolivena, nego da ti odgovorimo vjeri iskreni i čestitih vjeri. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Svijeća. Dobri Bože, prinosimo ti svijeću kao simbol uskrslog Krista. Pomozi nam da se svijeća darova Duha Svetoga nikad u nama ne ugasi, te da primljeni darovi u nama upale ne ugasaju i plame ljubavi prema Bogu i svojim ljudima. Molimo te. Gospodine, usliši nas. Križ. Dobri Bože, prinosimo ti križ kao simbol Isusove boli i patnje. Svjesni smo, Oče nebeski, da pred križom ne smijemo ostati tebe duše. Samo preko križa i ljudske muke i boli možemo pobijediti zlo ovog svijeta. Pomozi nam, Gospodine, molim te. Gospodine, usliši nas. Bibliju. Dobri Bože, prinosimo ti Bibliju kao simbol Isusova života, boli i patnje. Daj nam da on bude uzor u vjeri, da budemo odgovorni i pravedni, molim te. Gospodine, usliši nas. Jedini Bože, primi naše darove zahvalnosti po Kristu, Gospodinu našem. Pomolimo se da ova naša žrtva povjerimo na Bogu i Otcu svemogućem.
Isto tako, pošto večeraše uzekali, ponovno si zahvali i dade učenicima svojim govorići. Uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na opuštenje grijeha. Ovo činite meni na svome. Na mir, na mir, u našim srcima.
najprije krizmanicima na ovom velikom daru koji su prihvatili i nadajmo se da će oni ga i zadržati do kraja svog života. Čestitam naravno